Jesu institucije u slučaju Dekanića? Neke svakako jesu. Dakle, priča župana Dekanića u stvari bi najmanji naglasak trebao biti na njemu. On je samo još jedan u nizu bahatih HDZ-ovaca s druge razine koji misle da mogu se ponašati prema državi kao da je njihova, njihova osobna, njihova stranačka. Tu je veće pitanje, u stvari veći fokus bi trebao biti na državnim službenicima, policajcima koji su pomogli očito prema nalazu PNUSKOK-a u prikrivanju toga što je napravio. Dakle, radi se o jednom prometnom prekršaju izazvanog u pijanom stanju i eventualno šteti na službenom automobilu županije na kojeg ima pravo, čak ima pravo i na vozača. I onda se naravno može postaviti pitanje, ako su policijski službenici, barem to troje koje se danas spominju, u stanju nekoga spasiti ili ga pokušati spasiti i zaštititi, onda se naravno za građane postavlja pitanje jesu li u stanju nekome napakirati isto tako. I to je ovo pitanje. Drugo pitanje je da se to više manje sve znalo, jer o tome su pisali vaši kolege, a da je onima koji su to istraživali trebalo više vremena nego što bi to bilo, ajde to recimo tako prihvatljivo i normalno. Dakle, za jednu relativno laku, relativno jednostavnu stvar dokazati ko je vozio, što je u današnjom tehnologijom moguće utvrditi jednostavnom kontrolom signala na mobitelu onoga za koji smatraju, za koje je župan rekao da je vozio. Ako se micao, onda vjerojatno je vozio, ako se nije micao, onda vjerojatno nije vozio. Ali dobro, to je to što se tiče. Postoji po vama ovdje odgovornost viša od razine policijske uprave u kojoj ste bili? Treba utvrditi, obzirom da je PNUSKOK, dakle, reagirao na to, dakle, da je vođena neka istraga u policiji i da su vjerojatno tijekom toga prikupljeni neki dokazi koji su bila dovoljna osnova za postupanje i uhićenje. Ne znam kako će biti dalja sudbina, hoće li tužiteljstvo zatražiti istražni zatvor, hoće li biti odobren i tako dalje, sad je vjerojatno ostalo na zadržavanju. Onda se jedino pitanje koje tu treba, na koje treba jasno i razumno odgovoriti, je li vrijeme koje je proteklo od otkrivanja činjenja javnim te činjenice nerazumno veliko u odnosu na vrijeme postupanja. A je li to neko usporavao, pretpostavljam kao što je javnost saznala i za ovo što se dogodilo, pa to vjerojatno potvrdila dosadašnji izvidi, da će tako, ako se to dogodilo, ćemo i to imati prilike čuti. Mislite li da postoji mogućnost da se politički usporavalo istragu kako bi se izbjegli izbori u Hrvatskoj? Nemam nikakvog dokaza za to, ali ako bi bili izbori, mislim da bi sad čak bilo teže za one koji su to radili, jer sad je župan uhićen, dakle, moguće je, a moguće da mu to pomogne u izborima kao što smo imali u drugim županijama slučajeva, ko zna. Dakle, izbori nije najgora stvar na svijetu koja se nekome može dogoditi. Izbori. Sad će nas očito vjerojatno čekati. Dakle, ako se pokaže da je župan lagao stranku, da je lagao javnost, možda se dogode izbori, a možda i ne. I vidjeli smo ovoga iz Požege što je ono šta zlostavljao ženu, pa onda ovoga isto nisu bili izbori, pa onda župan iz Siska koji je imao onaj priču sa stanom u Zagrebu, pa nisu bili izbori. I tako, ima se. Župana u Međimurju bili su izbori, pa je pobjedio. Prema tome, političke konotacije su tu, one jesu bitne, ali su manje bitne. Najvažnije je da službe koje su dobile povjerenje građana, koji imaju zadatak, dakle, provoditi zakon, da ga one krše. To je ovdje najveća tema. To što je neki, kako se to već rekao, bahati HDZ-ova s druge razine pokušao sebe spasiti na jedan bizaran način, to je ništa novo. Ako ovi s četvrte razine mogu milijardu kuna ovoga ukrasti, onda šta je problem da neko s druge razine ide policiju uvjeri da ga spasi, a ne treba. Ja